Poštovane sugrađanke i sugrađani, Božić je vrijeme u kojem se posebno veselimo, radujemo i okupljamo kao obitelj i zajednica. Vrijeme je to topline, radosti i ljubavi prema bližnjima, prijateljima i susjedima. Iskoristimo to vrijeme i božićnu atmosferu da nas nadahne na toleranciju i poštivanje jednih prema drugima. Neka nam se srca ispune životnom radošću, oprostom, nesebičnošću i velikim Božjim darom, mudrošću. U ovo vrijeme darivanja, opraštanja, novih početaka i nada želim vam ugodno provedene vrijeme u božićnim blagdanima te ostvarenje svih planova u novoj 2015. godini. Želim vam da ovim duhom zajedništva koji vlada u vrijeme Božića pronađete vjeru i snagu za dane koji su pred nama te da zajedničkim snagama, tolerancijom i dobrom voljom učinimo život u našem gradu Slunju što boljim i sretnijim. Kako Slunjankama i Slunjanima želim svako dobro stanovnicima općine Cetingrada, Rakovice i Plitvičkih jezera te stanovnicima naših prijateljskih općina Cerna, Krašić, općine Gruda i općine Kastav San Giovanni, Karlovačke županije i cijele nam drage Republike Hrvatske. Čestit Božić i uspješnu novu godinu želi vam Jure Katić, gradonačelnik grada Slunja.